s one godine, tu je bilo 8 godina, nije to malo, tako. Jasno, vjerujemo da ste i vi, koliko je vama Pašman u srcu, zapravo i Pašmancima isto tako ostali u više nego dobrom sjećanju. Pa to ne znam, to su sudni, neka oni sude, ali svakako nastoja sam dati ono što je svećenički poziv i onu ljubav prema čovjeku, prema, posebno možda prema starijima, prema bolesnima. Kažu da je najteže zapravo pričati o sebi, ali evo, za početak možete vi nas malo upoznati sa vama. Zapravo, gdje ste rođeni, odakle potičete? Pa ja sam rođen u Rijeci, ali moje mjesto je Stara Novalja na otoku Pagu, uz otočanin Bodul, kako bi mi to rekli. Po rođenju, po životu, živio sam dugo godina u Zadru, dugo godina, da bi prošao sve naše školovanje, svoj školski put ovdje po Hrvatskoj, a onda poslije završio sam svoj studij u Jeruzalemu i danas već toliko dugo sam u Argentini. Eto, dakle, put i posao vas je nanio baš u Argentinu, no vi niste prvi koji ste kao Franjevac otišli tamo. Kada su uopće otišli Franjevci u tu zemlju i ko je zapravo bio prvi? Možda malo da nas upoznate sa povješću. Da, Franjevci su već odavna išli, krenuli u Argentinu, zapravo krenuli su za svojim narodom. Vi znate da Hrvatska crkva je uvijek pratila i hrvatskog čovjeka. Pa tako da je 1928. jedan od naših Franjevaca poslan od biskupske konferencije da bi pošao sa Hrvatima, da bi bio kao za pastoral, da bi se brinio on u Argentini. To je bio fra Leonardo Rusković, rodom iz Pijavične na poluotoku Pelješcu, koji je učinio jako, jako puno za argentinsku crkvu. Znate, jedan od kardinala je rekao upravo za našeg fra Leonarda Ruskovića da bi trebao biti proglašen svetim, radi toga što je doveo 3 reda časnih sestara u Argentinu, koje i danas jako puno znače, koje su učinili jako, jako puno za argentinski narod i za argentinsku crkvu. Dakle, ipak su ostali tamo. Dobro, da. Ali recite nam, zašto baš Argentina? Pa Argentina upravo zbog toga jer je tamo bilo, najviše se iseljavalo iz naših krajeva. Znate, uglavnom su to ljudi sa otoka, sa one dubrovačke zone, Brač, Hvar. Dakle, trbuhom za kruhom, jel? Da, da, to se išlo, bila je teška situacija ovdje, a nažalost i tamo ih nije dočekala lakša, ali danas mogu vam reći da u Argentini ima toliko svijeta, toliko Hrvata, da i u najmanjem mjestu ima potomaka Hrvata koji danas traže svoje korijene nakon svih ovih promjena, tako da stvarno imamo jako, jako puno posla, ali posla koje nas puni zadovoljstvom jer ljudi žele upoznati svoju domovinu, domovinu pradjedova i također žele upoznati svoj jezik, tako da imamo i hrvatske škole i sve skupa. Da, upravo sam vas htjela zapravo pitati, kako uopće žive naši ljudi u Argentini? Pa, žive... Čujte, onako, dobro, možemo reći dobro. Svi su naši ljudi bili jako vrijedni, marljivi su, radili su i mogu vam reći da su znali sticati, da su bili vrijedni i danas možemo reći posebno oni stari koji su došli prije 45. Prilično dobro stoje, oni koji su došli poslije 45. Također, svakako, svatko ima svoju kuću, svako ima krov nad glavom, što jako puno znači u Argentini. Tako je, snašli su se. Rekli ste dakle da postoje i škole. Da. Nešto kasnije ćemo saznati o vašem radu na radiju, no da li se zaboravlja hrvatski jezik ili je on ipak uvijek prisutan? Ne, mi imamo sve obrade naše, na primjer u našim centrima, u našim središtima na hrvatskom jeziku. Hrvatski jezik se ne zaboravlja, sada ga nastojimo i obnoviti preko naših središta, preko naših domova također. Čujte, mi imamo mladi koji nastupaju, imamo plesne skupine. Upravo sada u studenome će se održati jedan festival, veliki festival hrvatskih narodnih plesova, gdje će nastupati iz Montevidea, gdje će nastupati iz Urugvaja, gdje će nastupati razne druge grupe iz Kordobe, Rosarija, više grupa iz Buenos Airesa, tako da je Hrvatska... Organizirano, dakle, ipak taj... Da, kulturni život je, možemo reći, dobro organiziran. Da li postoji možda želja, vjerujemo da ste se susretali sa mladim ljudima, možda za povratkom ili pa, manje, vjerojatno, jel? Da, čujte, šteta što ovdje kraj mene nije jedan mladić koji se vratio, ima želje za povratkom, ima dosta Hrvata koji su se vratili. Prilike su još uvijek u Hrvatskoj takve da možda sa povratkom ćemo malo pričekati,
iako ima ljudi koji su vratili, ljudi koji se žele vratiti i posebno naši stariji koji žele svoje zadnje dane barem provesti u Hrvatskoj, tako to je možemo reći najljepše što može biti. Vratimo se mi dakle malo na Pašman. Zapravo čak dva Franjevca s otoka Pašmana potiču, dakle s otoka Pašmana jesu u Argentini, hoćete nam se predstaviti? Ovako, jedan od najvećih naših zapravo svećenika i Franjevaca koji je bio u Argentini je pokojni Fralino Perišić koji je jako imao jednu veliku jaku ulogu u Argentini. On je inače rodom tu iz Ugrinića kod Kona. On je 47. ili 8. došao u Argentinu i cijeli svoj život je posvetio hrvatskome čovjeku. To je, on, nažalost, on je umro 89. godine, umro je, zamislite, slučaj da kad smo mi već uredili da pravimo hrvatski starački dom, kao da je poput starca Šimuna je rekao sad upusti slugu svoga gospodina. Na jedan način njegovo to veliko srce koje je imao u ljubavi prema hrvatskom narodu i domovini nije izdržalo i umro je 25. svibnja od srčane kljunuti. Da. A drugi je fra Stjepan Gregov, i također ovdje iz Pašmana. Ovih dana je bio ovdje, nakon 23 godine, jedan svećenik koji radi u jednoj župi koja ima preko 140.000 duša, tako da je to zapravo jedan grad. I nesebično radi, jako je voljen, predano. Nama je zapravo poznat njegov brat, fra Joakim Gregov, je li tako? No čak eto, fra Joakim skromno kaže zapravo da je njegov brat veliki, čak i veći umjetnik od njega samog. Pa, ja bih vam rekao jedno, fra Stjepan je jako veliki čovjek, umjetnik, možda bih rekao graditelj, arhitekt, jer mi smo, znate, na otoku koji je od Buenos Airesa udaljen 1000 km stvorili hrvatsku zemlju i zapravo sve ono što smo napravili to je njegova tvorevina. Napravili smo jednu kapelicu, napravili smo smještaj za djecu jer idemo na logorovanje sa hrvatskom djecom, tako da stvarno jedan ugođaj. I njegovo djelo, fra Stjepanovo zadnje djelo, je jedan spomenik svim mornarima tih dalekih mora koje je podigao upravo na morskoj obali na Atlantiku, upravo u tom mjestu Bahía de San Blas. Dakle, zapravo vi vrlo aktivno i na vrlo jedan lijep način prenosite kulturu hrvatskog naroda samim Hrvatima u Argentini. Jedan takav način je zapravo i to što vi uređujete radio program na hrvatskom. To je ono što nas zapravo posebno zanima. Kako to zapravo izgleda, kako je to sve skupa počelo? Pa čujte, ja upravo sam vam rekao da ovdje, mi već 7 godina, kad je počeo možda ono najteže vrijeme za Hrvatsku, mi smo počeli sa Hrvatskim radijom satom. I sam naziv Hrvatskog radija je Hrvatska u mom srcu, što danas pokriva preko 400 km radijus, joj je 400 km, znači stiže dosta daleko. A svakako ljudima hrvatska riječ je jedno velika veselje. Čujte, ima vijesti koje i danas uređuje gospodin Ante Petrić direktno iz Zagreba, svake nedjelje čujemo se na španjolskome, malo glazbe, glazba je posebno za naše ljude jedna velika stvar, jer glazba kao da liječi one rane i onu nostalgiju koje je prije svega, za starim krajem, čujte. I onda dosta je teško napraviti ili urediti program jer ljudi ima sa svih strana naše domovine i zato uvijek se mora staviti nešto. Trebate tako je pokriti sva govorna područja. Upravo tako. Da. Treba se staviti malo moderne glazbe, malo narodne iz Slavonije, iz Zagorja, iz Dalmacije da ne govorimo, čujte. Mogu vam kazati da vam je težak zadatak onda. Težak je, ali mi ga radimo sa puno ljubavi jer znam koliko nas ljudi sluša, znam koliko za ljude znači i mogu vam reći da moje pripremanje završava možda u jutarnjim satima nedjeljom, ali se radi sa puno veselja jer to je upravo jedna velika radost. Da. Eto, za kraj nam možete možda kazati vaše planove za budućnost? Pa čujte, naši planovi su jednostavni. Mi smo redovnička zajednica, moramo slušati, a drugo, svakako da radimo i želimo da se Hrvati vraćaju, da Hrvati ostanu
da ne zaborave svoje korijene, da ne zaborave svoj jezik i posebno radimo na tome da ljubav prema Hrvatskoj u svima njima raste iz dana u dan. Ja vjerujem da to donekle i uspijevamo u svojim, sa svojim središtima i u svojim središtima. Svi skupa mi koji smo dolje i danas imamo naše veleposlanstvo koje je uz nas, koji nam daje podršku, pa jasno onda je još lakše. Eto, možda nekad u budućnosti uspostavimo nekakav kontakt, možda sa vašim programom i našim programom ovdje u Biogradu. Pa nama bi to bilo drago i ja vjerujem da je moguće i mi nije, ne bi bilo čudo da se, na primjer, jednoga dana da se to i spoji, ostvari zapravo. Da. Fra Josipe, najljepša vam hvala na ovom razgovoru. I želimo vam puno uspjeha u budućnosti u vašem daljnjem radu i jasno da svoj zadatak prenošenja toplile hrvatske riječi provedete što ljepše, što bolje. Da, ja bih vam samo iskoristio priliku, pa ovdje kraj mene ovaj mladić koji se vratio iz Argentine, pa mu vi možete postaviti par pitanja koje on govori, on se boji, zapravo boji se. Govori pomalo hrvatski, ne govori toliko dobro, još dobro, ali već dobro ga svladava. Čujte, 3 mjeseca biti u Hrvatskoj ili 4, kako on kaže, nije puno, ali je jedna velika stvar da i možete ga vi pitati. On, ja ću vam ga predstaviti, zove se Jure Perković, inače njegovi su roditelji hrvatskog porijekla, zapravo rođeni ovdje, ali kao djeca su pošli u Argentinu, pa evo ga ovdje. Hvala lijepa. Dobar dan. Dobar dan. Evo, za početak ćeš nam ponoviti svoje ime. Jure Perković. Jure, jesi dobro? Dobro. Reci mi, dolaziš u Hrvatsku prvi put? Treći put. Da. Jure, kako ti se čini? Sviđa mi se puno. Kad si bio posljednji put zapravo? 92. 94. i sada. Kako su, primjećuješ neke promjene možda? Jako puno. Recimo, što ti se ovako posebno možda sad svidilo naspram prošlog puta? Ma ne bi znao, sad treba misliti. Treba misliti, jel da? Jure, da. Planiraš li ti ostati ovdje? Da. Planiraš dakle ovdje zapravo zasnovati obitelj i početi živjeti? Ne razumijem. Kažem, planiraš zapravo ovdje ostati cijeli svoj život? Da. Početi raditi, zasnovati obitelj? Da. Da li je to teško budući da dolaziš iz Argentine? Malo je teško, da, ali sviđa mi se puno tu. Imaš prijatelja? Gdje? Ovdje. Puno ih imaš. Imaš puno prijatelja, vjerujemo da će ti oni pomoći. Da, sigurno. Jure, kad dođeš u Biograd posjeti radio. Dobro. I želimo ti puno sreće. Hvala. Lijep pozdrav. Bog. Eto, zahvalili smo se Fra Josipu, upoznali smo Juru ove nedjelje, a nastaviti ćemo naš program nakon glazbenog broja kojeg ćemo uputiti posebno eto, Juri i Fra Josipu. Samo ti, Damasio.
se more piše u ljubavi. Svakom kamen trači o svetoj maslini. Priča mi more, priča naše svetinje. O najljepšem cvitu na svitu, o našoj Dalmaciji. Samo ti, samo ti, samo ti, Dalmacijo. Nagradna igra. Je to skuplje od 100 maraka? Chihuahua le mima, ribi bong skeng cho. Ribi bong skeng cho. Hando me come now with me, ribi bong skeng ya. Ribi bong skeng cho. 384717 broj telefona koji će vam trebati jer se borimo za nagradu. Sponzor jest Živo Vrelo, liturgijsko-pastoralni listić. Dakle, časopis za promicanje liturgijske obnove. Živo Vrelo će nekoga dobro nagraditi ove nedjelje. Želim dobar dan. Dobar dan. Imamo dva pitanja za tebe. Vrlo su jednostavna. Ako si pratio ovaj razgovor koji smo obavili sa fra Josipom Peranićem, onda ćeš vjerojatno znati već odgovore. Aha. Otkud nas zoveš? Iz Dobropoljane. Iz Dobropoljane, jel dobro dolje? Aha. Jel se kupate još? A, nije. Hladno, a? Aha. Čak i za bodule, što bi se reklo, jel? Aha. A, ovako, reci nam ime provincije iz koje su Franjevci pošli iz Hrvatske u Argentinu i mjesto gdje je njeno središte. Provincija Svetog Jerolima u Zadru. Sjedište je u Zadru, ali provincija se zove malo drugačije, znaš. To je to. Kako se zoveš? Jurica. Jurica. Da. Čuj, morati ćemo mi malo upoznati se bolje, pa onda ćeš nam možda dati detaljniji odgovor. Okej, okay. Da malo razmisliš pa nas onda opet nazoveš, važi? Važi. Ajde, lijep ti pozdrav. Idemo dalje, 384717, dakle prvo je pitanje, ime provincije iz koje su Franjevci pošli iz Hrvatske u Argentinu i mjesto gdje je njezino središte, dakle to smo već odgovorili, ja sam sama sebi uletila i rekla da je sjedište u Zadru, ali ne znamo puni naziv, halo? Halo. Dobar ti dan. Dobar dan. Kako si mi? Dobro. Imaš što novoga? Pa nema baš. Nema baš, ajmo čuti kako se zove provincija. E se može zove provincija Svetog Franje. Ne zove? Bog. Ajde, lijep pozdrav. Idemo dalje, 384717, kako se zove provincija iz koje su Franjevci pošli iz Hrvatske u Argentinu i mjesto njenog središta, halo? Dobar dan. Dobar dan. Jel to možda Dubrovnik? Ne. Mi zapravo ne tražimo mjesto njenog središta, sjedišta, zapravo je sjedište u Zadru, to sam rekla, tražimo ime. Kako se zove provincija iz koje su Franjevci pošli iz Hrvatske u Argentinu? Znaš? Jel mi tu ona? Nije, pobjegla mi je. Okej, okay, lijep pozdrav, idemo dalje. 384717, vrlo je jednostavno, Živo Vrelo nagrađuje ove nedjelje. Također ćemo spomenuti da je u Živog Vrela izašla nova knjiga koja se zove Crkva u svjetlu teologije, arhitekture i umjetnosti. Halo, dobar dan. Halo. Ajmo čuti kako se zove. Je li provincija Svetog Jerolima u Zadru. Gdje je Zadar? Gdje je Zadar? Da, gdje se Zadar nalazi? Ajde da ti pomogne malo. Kako se zove ovo područje? Zadar, Biograd? Pa Dalmacija. I dobro, Dalmacija i koji još imamo ovaj...
Tako je. A? Imamo Dalmaciju, što imamo još? Slavoniju. Ba, nećemo baš Franjevce smjestiti gore u Slavoniju. Pa... Ajmo ih smjestiti negdje drugdje. Dobro, znači pozdrav. Ok, ajde, misli, lijep pozdrav. Dakle, imamo mi još jedno pitanje. To pitanje ćemo naravno postaviti nakon što odgovorimo na prvo. Halo? Dobar dan. Dobar dan. To može Dalmacija. Spomenuli smo to i to je samo jedan dio odgovora. Dakle, to je samo jedan dio imena provincije. Znaš? Ok. Lijep pozdrav. Recite nam ime, pitanje glasi. Ime provincije iz koje su Franjevci pošli iz Hrvatske u Argentinu. Njezino sjedište je u Zadru. Halo? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Kako se zove? Svetog Jerolima Zadarsko-kninske županije. Neće biti. Ništa, lijep pozdrav. Idemo dalje. 34717, dakle ubacili smo u odgovor i Dalmaciju, dakle treba nam još nešto, treba nam još jedno područje u Hrvatskoj. Halo? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ajmo. Možda Istra. Dakle, Istra je u igri i sad mi reci kako se provincija zove. Dalmatinsko-istarska provincija. Super, ali to nije to. Hvala ti na pozivu. Ajde, bog bog. Idemo dalje, 34717. Kako se zove provincija iz koje su Franjevci pošli iz Hrvatske u Argentinu? Njezino sjedište je u Zadru. Halo? 384717, Živo Vrelo, kažem, nagrađuje ove nedjelje. Inače, u Živo Vrelo je izašla nova knjiga koja se zove Crkva u svjetlu teologije, arhitekture i umjetnosti. Sve o bogoslužnom prostoru, sve o crkvi. Dakle, svjetlu teologije, arhitekture i umjetnosti nagrađuje danas. Sponzor, dakle, nagradne igre je Živo Vrelo, liturgijsko-pastoralni listić. Halo! Da. Dobar dan. Dobar dan. Dakle, tražimo ime provincije iz koje su Franjevci pošli iz Hrvatske u Argentinu. Kako se to zove? Sjeverna Dalmacija. Ne, tako se ne zove provincija. Hvala na pozivu, lijep pozdrav. Idemo dalje. 384717, tražimo, dakle, puni naziv provincije. To nije tako teško. Nagrađuje Živo Vrelo, sponsor današnje nagradne igre. Eto, dakle, doznali smo koja dva kvarta su ovoga u igri. Halo? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Tražimo ime provincije iz koje su Franjevci pošli iz Hrvatske u Argentinu. Kako se zove? Njezino sjedište je u Zadru. Kako se zove provincija? Sveti Jeronim. Gdje? U? Pa... U? Puno ime, dakle. Provincija Svetog Jeronima gdje? U? Ništa, hvala vam na pozivu, želimo vam ugodno poslije podne, idemo dalje. 384717, halo? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ajmo. Ovako, da nije možda provincijalata Franjevačke provincije Svetog Jeronima u Dalmaciji Istri? Može. Može, ajde. Dakle, zapravo meni piše ovdje na papiru ovako. Franjevačka provincija Svetog Jeronima u Dalmaciji i Istri, a njezino sjedište je u Zadru. Ok, pišemo ti plus ovdje, a idemo u drugo pitanje. Slušaj. Ime poznatog Franjevca koji je živio i radio u Argentini, tu je i umro, a rodom je s otoka Pašmana. Radio je i umro. U Argentini, da. A rodom je s otoka Pašmana. A da nije možda Leonard Rusković? Neće biti. Lijep pozdrav tebi. Idemo dalje. 384717. Još je rano zapomagati. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Reci mi kako se zove poznati Franjevac koji živi i radi u Argentini te je tamo i umro, a potiče s otoka Pašmana. Fralino Pedišić. Odlično. Znaš li ti nešto o Fralinu Pedišiću? Da li si slušao Fra Josipa Peranića? Ja znam nešto malo. Hoćeš ti nama malo nešto to ispričati što si čuo? Čuo samo da je 47.8. da je umro išao u Argentinu. Aha, jel?
89. ja mislim umro. Umro, dakle 24. svibnja 89. Da li znaš gdje se možda nalazi u gradu Biogradu, dakle u našem gradu, u njemu u čast je posvećena jedna ulica. Da li si čuo za to? Nisam. Eto, jedna nova. Da li možda znaš gdje se nalazi ta ulica? Ne. Eto, upoznaću te i s tim, dakle, blizu crkve Svete Stošije, blizu naše crkve u gradu Biogradu. Slušaj, ti si pogodio da je to fra Lino Pedišić, ali moraš mi ponoviti i odgovor na prvo pitanje. Dakle, kako se zove provincija iz koje su Franjevci pošli iz Hrvatske u Argentinu? Provincija Dalmacije, Istre, provincija Svete Gerolima u Dalmaciji. Dobro, i sad mi samo reci kako se ti zoveš. Jurica Kulanja. Jurica, da? Moraš mi dati svoju adresu. Doropoljana. Dobro. 23269. Ovako, Jurica, ti fino sada čekaj poštara ovih dana i čekaj nagradu Živog vrela. Jel važi? Važi. Eto, hvala ti što si se igrao. Hvala vam. Lijep pozdrav. Hvala Bog. Eto, tako smo mi proveli se zajedno u ugodnom druženju ove nedjelje, dakle sa fra Josipom.